I pobjednički broj je... 9! Ko ima devetku? Ja imam šesticu. To je devetka. Vidiš točkicu dolje. Čestitke! Imamo sretnog dobitnika. Jedan aplauz za Erika. Bok, Luce. On neće spavati u mojoj sobi. Pa tko si pak ti? Ja sam devetka. Perice. Zašto smiješ? Vrati mi moju kapu! Opa! Oglej! Meni će Božićnjak donijeti psića. Djed Božićnjak ne donosi životinje. Hoću psića! Erik, što si ti pisao Božićnjaku? Ne bih želio doma. Ne diraj moje igračke. Hej, kapa, kad se vratiš, donesi nam opake poklone. Kakve poklone? Naći ćeš nešto vrijedno kod tih Božića. Da, ako nećeš da se tebi ili toj tvoj kapi nešto dogodi. Da, ako nećeš da se tvoj kapi nešto dogodi. Jel ti jasno? Kapa! Crtić, crtić, crtić! Luce, noćas dolazi djed Božićnjak, nikakvog crtića. Ajde. Ja neću spavati, čekam djeda Božićnjaka. Božićnjak je dole. Tamo je! Jeste dobili moje pismo? I moje. Kako ste dospili ovdje, a? Jel tu Božićnjak? Ma, da ću ti ja sad. Gle, Božićnjak! Koji od vas je pravi Božićnjak? Ja sam pravi Božićnjak. Ja sam pravi Božićnjak. A svi smo pravi Božićnjaci. Božićnjak i Sveti Nikola jedu kobase. Pogledaj svjetla! Ja bih ovdje živio. Olovi